ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru Božjem. Amen. Slava im, s nama su. Ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen. Dragi Miro, Ivane, neprijatelj je bio planirao da Dražen, Vlatko i Nikola pretprošlu subotu dođu k sebi, k vama. Međutim, plan im nije uspio. Ostali smo dalje na braniku domovine. Branit ćemo dok u nama kuca hrvatsko srce. Neka vam je vječna hvala i slava. Bog s nama ste. Dragi Miro, dragi moj prijatelju Ivane, Viktore, vas nema. Dali ste svoje živote za Hrvatsku. Miro, tvoje ubice i danas su na slobodi. Ubili su te mučki z leđa metkom. Ne Srbi, ne četnici, nego hrvatski udbaši. Ivane, Viktore, bili smo prijatelji, mnogo puta smo se čuli telefonom, razgovarali i znam da ti nisi umro prirodnom smrću. Znam da je tvoja smrt misterija. Teško mi je danas ovdje biti 31.7.1991. godine. Miro, tebe su ubili. Nismo mogli doći na taj dan jer smo bili u Srbu. Branili smo također Hrvate, svećenike koji su četnici ubijali. Branili smo domovinski rat, kraj Gračaca, Oluju, Hrvatsku, tako da smo evo na današnji dan smo došli ovdje da se pomolimo za tvoju dušu i za dušu tvog Ivana Viktora. Zapalili smo lampaše, pomolili se i ti si heroj Hrvatske. Ivane Viktore, ti si sada zajedno svojim ocem i znam da ti je teško što si napustio svog sina, svoju suprugu. Znam da je tvojem sinu teško i tvojoj supruzi što te nema. Ali takva je sudbina Hrvata koji vole svoju Hrvatsku, koji vole svoju domovinu. Udbaši vladaju Hrvatskom, veliko Srbi vladaju Hrvatskom. Zato Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode. Hrvatsku moramo vratiti narodu.
Miro i Ivane Viktore. Mi smo uz vas. Nastavljamo put borbe za Hrvatsku. S nama ste. Hvala vam za sve što ste učinili za Hrvatsku. Bog i Hrvati, za dom spremni.